Ko leti, misliš i ko leći? Da, ne znam zašto. Znači da to je trago ovog vašeg. Kolarić je Kolarić, to je naši pesmi. Kad je njegov pradjed otišao u Ameriku, zvao se Kolarić, CH. Evo, od dnevno-političkih tema, Slovenija je uvela takozvane kompenzacijske mjere blizu svojih granica, tako i dalje na svojem teritoriju, ne na granicama, ali prema vama, kako vam se to čini? Je li to možda poruka da hrvatska policija dobro ili nedovoljno dobro štiti vanjsku granicu Europske unije s obzirom na sve veći priljev migranata koji su zadnjih tjedana radili i neke ekscese? Čujete, prošlo je, sad će već skoro 8 godina, nije 10 godina, kako je bio onaj najveći udar. Wow. Mislim, glupo je govoriti o ljudskim bićima kao o valu, odnosno nekakva ono stvar ili bio masa, ali bio je baš valu. Migranata i moj stav tada i pristup je bio svima poznati, to bih ponovio. Ali se ne bih više vraćao. Među vremenu, prošlo je oko 8 godina, to se počinje zloupotrebljavati i problem je u načinu na koji to prije svega Bosna i Hercegovina radi i vodi. Slovencima nema šta zamjeriti, mislim, to bi mi napravili, jer ako naša policija radi što može, više od toga ne može i ne smije. Tako je, stalno kritiziraju da prekoračuje ovlasti, mislim da to ne rade i ali čuvaju državnu granicu, a granica je, to sad vidimo, nema Europe bez granica. Postoji Europa bez graničkih kontrola, pa se onda opet uvedu. I ovo što imamo, ako to uspijemo očuvati u Europi, to je fenomenalno. Sad sam došao iz Amerike, mislim, između Kanade i SAD-a. Ne između SAD-a i Meksika. Između Kanade i SAD-a je stroga granična kontrola na cestama. To su kao najbliži saveznici. Kako se nisu uspjeli dogovoriti oko otvorene granice? Nisu, jer čuvaju granicu kao oko u vlastitoj glavi, kao zadnje oko. Recimo da su ostali bez jednog i to im je još jedno i to čuvaju tako. Granica nije šala. Hrvatska policija radi što može. Sad te kontrole na cesti, što rade Slovenci i Austrijanci, ok, mada većina tih ilegalnih migranata neće ići cestom. Jer ako su se švercali preko Hrvatske, vjerojatno će probati, sigurno neće ići na Breganu.